Brine li vas inflacija i hoće li padati ili rasti u idućem razdoblju, a time onda i poskupiti energente? Pa ono što imam priliku vidjeti je uslijed porasta cijena energenata koji su najčešće jedan od uzroka tzv. Troškovne inflacije, rastu troškovi u proizvodnji, čitavog niza dobara i usluga koje su nastavljene na energente kao jednu od baza u toj proizvodnji. Ono što možemo očekivati da će da u sljedećih mjesec ili dva dana razina inflacija, odnosno prosječna godišnja razina inflacije i dalje rasti, to je neminovno. Ne samo u Hrvatskoj, na razini Europske unije, globalna razina to nosi, odnosno globalni trendovi to donose. Ono što očekujem isto tako je da će se i ovaj energetski moment na neki način spuhati u narednim mjesecima, odnosno s proljećem 2022. godine, tako da vjerujem da će 2022. donijeti nešto nižu stopu inflacije nego 2021. godine. To je očekivanje koje prije svega kao pretpostavku uzima smirivanje tenzija na energetskom tržištu, prije svega na tržištu plina, a onda isto tako i nafte.